Gledatelji u Eko televizije, pred vama su najnovije Kroinfo vijesti za 18. studeni. Koordinacija nacionalnih vijeća nacionalnih manjina u Srbiji uputit će svoj stav u akcijski plan poglavlja 23, da se na lokalnoj razini mora osigurati informiranje na jezicima nacionalnih manjina. Izjavila je u Novome Sadu potpredsjednica Skupštine AP Vojvodine Ana Tomanova-Makanova. Ona je na konferenciji Privatizacija medija, šanse ili nestanak upitala tko vodi ozbiljnu medijsku politiku u Srbiji i tko brine o pravima manjina kada je riječ o informiranju. Skrenula je pozornost na to kako je država Srbija potpisnik važnih međunarodnih dokumenata i da se u skladu s Okvirnom konvencijom o pravima nacionalnih manjina i Europske povelje o manjinskim jezicima moraju očuvati manjinski jezici kroz informiranje. Istraživač Novosadske novinarske škole Stefan Janjić naveo je kako je 7 višejezičnih medija ostalo neprivatizovano, a ugašena su 4, što znači kako će neke sredine ostati bez medija na jezicima manjina. Konferencija je organizirana u okviru međunarodnog projekta Medijska observatorija jugoistočne Europe, jačanje kapaciteta i koalicija za praćenje medijskog integriteta i unapređenje reformi u medijima, koji su podržali Europska komisija, Fondacija za otvoreno društvo i Pokrajinski sekretarijat za financije, a koji je realizirano Novosadska novinarska škola. Republička komisija za dodjelu viših stručnih zvanja u bibliotečno-informacijskoj djelatnosti pri Narodnoj biblioteci Srbije na sjednici održanoj 6. studenog 2015. godine zaključila je da više diplomirana bibliotekarka Katarina Čeliković ispunjava uvjete za stjecanje viših stručnog zvanja i donijela odluku po kojoj stječe zvanje diplomirani bibliotekar-savjetnik. Na istoj sjednici je zaključeno da diplomirana bibliotekarka Bernardica Ivanković ispunjava uvjete za stjecanje višeg stručnog zvanja, te je donesena odluka po kojoj stječe zvanje viši diplomirani bibliotekar. Knjižničarstvom se bavim gotovo cijeli svoj profesionalni radni vijek, to znači gotovo 30 godina. Tri desetljeća, prvo 22 godine u Gradskoj knjižnici Subotica, a potom evo i ovdje u Zavodu za kulturu Vojvođanskih Hrvata. Tijekom ta tri desetljeća bavila sam se knjigom kao institucijom, od knjige kao fenomena koje treba čitati, koje treba širiti drugima, također istraživanjem čitalačke publike, načinima kako diseminirati te knjige, informacije i ono što knjige u sebi sadrže, a ponajprije je bilo važno kako doći do čitatelja. Prvo zvanje kao diplomirana knjižničarka dobila sam prije 6 godina, a bilo je potrebno proći najmanje 5 godina od dana sticanja takvog zvanja, da bih mogla prijaviti sve radove kojima sam se do sada bavila, dakle pisanima, organizacijskim poslovima, Republičkoj komisiji za dodjelu stručnih zvanja u oblasti ili području knjižničarstva. Naravno, pri Narodnoj biblioteci Srbije postoji komisija koja se sastaje godišnje 2 puta i tada na temelju svih dokaza koje knjižničar treba podastrijeti, donosi odluku da li je netko ispunio sve uvjete koji su potrebni. Prvi uvjet je da kako da budeš diplomirani knjižničar ili više diplomirani knjižničar, što ja već jesam bila, i naravno objava većeg broja radova. Slike od slame Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Matije Gubec iz Stavankuta od 9. studenog postavljene su u izložbenoj dvorani Kulturnog centra grada Penzinog nadomak Bratislave. Otvorenju izložbe koja nosi naziv Zlatne niti Panonske ravnice prisustvovali su ravnateljica Kulturnog centra Ingrid Noskovičeva, gradonačelnik Penzinoka Oliver Solga, hrvatski veleposlanik u Bratislavi Jakša Muljačić, te Ankica Vlašić, opunomoćena ministrica pri veleposlanstvu. Predsjednik Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Matija Gubec Vladislav Suknović povodom posjete kaže kako je izložba Slika od slame, koja je upriličena u Penzinoku, otvorila nove kulturne poveznice i buduće projektne aktivnosti. Izložbene aktivnosti društva su do sada bile orijentirane uglavnom na regiju, pa je ova izložba na kulturnoj sceni Bratislave izazvala veliku pozornost i zanimanje, objašnjava Suknović.
U nedjelju 15. studenog generalni vikar Subotičke biskupije monsinjor Slavko Večerin podijelio je sakrament svete potvrde krizmenicima u Sunti. Krizmu je primilo 13 učenika prvih razreda srednjih škola, polaznika vjeronauka u protekloj školskoj godini u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić. 11 krizmenika bilo je odjeveno u starinske narodne nošnje sončanskih šokaca, a dvojica u bjelini ministranskih haljina. Na koncu velečasni Josip Kujundžić je zahvalio svima koji su na bilo koji način dali svoj doprinos ljepoti ovoga dana. Cijenjeni gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Hvala na pozornosti.